Veća transparentnost proračuna u vremenu zamjetna nepovjerenja u institucije podrazumijeva i konkretne mjere. Hrvatska zajednica županija predstavila je pak projekt Otvoreni proračun kojim naglašava standardiziranu aplikaciju za sve županije, transparentnost proračuna kao glavnog dokumenta razvoja, prečesto i kamena spoticaja. Projekt su prihvatile 4 županije, Istarska, Međimurska, Primorsko-goranska, Šibensko-kninska. No što kada govorimo o državnom proračunu i različitim takozvanim paraproračunima? Osim državnog proračuna, gotovo isto toliko, oko 115-120 milijardi kuna ima u proračunu tvrtki, agencija, institucija koje nisu vezane na državni proračun. Dakle, godišnje se u financijskom smislu okrene oko 250 milijardi kuna. Aplikacija koju smo razvili sa tvrtkom COIN, a to je u biti aplikacija koja omogućava, što se tiče građana, jedan unificirani prikaz proračuna na način koji je uporediv po svim mogućim klasifikacijama za sve županije i na način koji omogućava informaciju vrlo jasnu i transparentnu građanima o načinu stvaranja prihoda i o njihovoj potrošnji, odnosno o izdacima proračuna. Primorsko-goranska i Osječko-baranjska županija poznate su kao začetnice Hrvatske zajednice županija koja okuplja 20 županija i grad Zagreb. Česte su primjedbe na izrazitu netransparentnost, površne inicijative, tromost državne uprave i tako redom. Poduzima li se što? Prije svega, evo sada smo tu samo nekoliko županija i da se u to trebaju uključiti sve, jer mi moramo imati mogućnosti uspoređivanja, trošenja na razini različitih županija, a naravno to će morati će biti neke promjene i na državnom nivou. Centralizacija i raspodjela sredstava po županijama također su izrazito osporavane, posebno imajući na umu nejasne i proizvoljne kriterije, takve i odluke. Kad ste čelnik neke institucije koja raspodjeljuje novac, onda moraju biti vrlo jasni kriteriji. Nažalost, do sada više tako nije bilo nego je bilo, gdje su se sredstva raspoređivala, pa i dan danas imate toga, onima koji su možda bliže vatri, onima koji su po nekom stranačkom ili političkom kriteriju. Nakon prve 4 inicijatori očekuju da će i ostale županije biti uključene u projekt do kraja godine. Na internetskim stranicama županija tako bi trebale biti dostupne aplikacije te podaci o prihodima, investicijama, izdvajanjima za plaće, zdravstvo, obrazovanje. Podržavajući naravno dobre inicijative, jasno je da je potrebno učiniti mnogo više da bi politika osvijetlila obraz, odnosno oni koji stoje iza njezinih skuta.